Kao azilant ili stranac pod supsidijarnom zaštitom imaš pravo na priznavanje ranije stečenih kvalifikacija, svjedodžbi, diploma, certifikata, licenci pod istim uvjetima kao i hrvatski državljani. Postupak priznavanja podrazumijeva formalno potvrđivanje tvoje ranije stečene obrazovne kvalifikacije koje je primjerice izdala tvoja srednja škola ili fakultet, ali i priznavanje razdoblja obrazovanja. Priznavanje možeš tražiti ako želiš nastaviti obrazovanje u Hrvatskoj ili se želiš zaposliti. Ako ne možeš dostaviti potrebnu dokumentaciju kojom bi dokazao stečene kvalifikacije, nadležno tijelo provest će procjenu ranije stečenih kompetencija. Ako želiš da ti se priznaju znanja koja si stekao radeći određeni tip posla, primjerice radio si kao zavarivač ili bravar, možeš se obratiti poslodavcu. Ako si zaposlen ili ustanovi za strukovno obrazovanje, primjerice, ako si frizer, možeš se obratiti Srednjoj školi za frizere ili Agenciji za strukovno obrazovanje i obrazovanje odraslih, koji će provjeriti tvoja znanja i izdati ti potvrdu kojom će potvrditi da si osposobljen za obavljanje određenog zanimanja. Dokumentacija koju ćeš trebati dostaviti razlikuje se ovisno tražiš li priznavanje osnovne škole, srednjoškolskog obrazovanja ili visokog obrazovanja. Isto tako, postupak se razlikuje ovisno o tome želiš li nastaviti obrazovanje u Hrvatskoj ili se želiš zaposliti. Primjerice, ako želiš nastaviti obrazovanje u Hrvatskoj, trebat ćeš potvrdu o stečenom statusu međunarodne zaštite, potvrdu o prebivalištu u Republici Hrvatskoj, dokument o identitetu, dozvolu boravka ili putovnicu, te dokument o prethodnom školovanju, svjedodžbu ili diplomu. Ako nemaš dokumenta o prethodnom školovanju, moraš dati izjavu kod javnog bilježnika i predati je u školi u kojoj želiš nastaviti svoje obrazovanje. Ako nemaš dokumente i nisi u mogućnosti dati izjavu, škola koju želiš pohađati organizirat će test da bi provjerili tvoja znanja. Za detalje postupka upućujemo te da se obratiš školi ili fakultetu na kojem želiš nastaviti obrazovanje. Nadležna institucija kojoj se trebaš obratiti ovisi o tome priznavanje koje kvalifikacije tražiš. Za nastavak osnovnoškolskog ili srednjoškolskog obrazovanja u Hrvatskoj trebaš se obratiti školi u kojoj želiš nastaviti svoje obrazovanje. Ako imaš više od 15 godina i želiš nastaviti osnovnoškolsko obrazovanje, najbolje je da se obratiš upravnom tijelu grada u kojem živiš. Primjerice, ako živiš u gradu Zagrebu, trebaš se obratiti Gradskom uredu za obrazovanje. Ako želiš da ti se priznaje završena osnovna ili srednja škola gimnazijskog smjera radi zapošljavanja ili završena srednja škola gimnazija radi nastavka obrazovanja u Hrvatskoj, primjerice upisa na fakultet, trebaš se obratiti Agenciji za odgoj i obrazovanje. Ako tražiš priznavanje završene srednje strukovne škole, primjerice medicinske škole, tehničke škole, frizerske škole i sl. Radi zapošljavanja ili nastavka obrazovanja u Hrvatskoj, primjerice upisa na fakultet, trebaš se obratiti Agenciji za strukovno obrazovanje i obrazovanje odraslih. Za nastavak fakulteta u Hrvatskoj ili primjerice upisa na doktorski studij, trebaš se obratiti sveučilištu, veleučilištu ili visokoj školi na kojoj želiš nastaviti obrazovanje. Ako pak tražiš priznavanje završenog fakulteta, fakultetske diplome, radi zapošljavanja u Hrvatskoj, trebaš se obratiti Agenciji za znanost i visoko obrazovanje. Za priznavanje fakultetske diplome trebaš se obratiti Agenciji za znanost i visoko obrazovanje. Postupak priznavanja inozemnih visokoškolskih kvalifikacija najčešće traje do 60 dana. Priznavanje inozemne visokoškolske kvalifikacije obuhvaća nekoliko koraka. Prvo moraš ispuniti obrazac zahtjeva za priznavanje inozemne visokoškolske kvalifikacije u svrhu zapošljavanja. Obrazac je dostupan na web stranici Agencije za znanost i visoko obrazovanje i dvojezičan je, na hrvatskom i engleskom jeziku. Uz popunjeni obrazac trebaš priložiti sljedeće dokumente. Original ili ovjerenu presliku diplome čije se priznavanje traži prevedenu na hrvatski jezik. Original dokumenta koji ti je izdao tvoj fakultet i koji mora sadržavati popis položenih ispita s ocjenama, službeni naziv i trajanje studijskog programa te uvjete upisa. Na primjer, dodatak diplomi ili prijepis ispita s ocjenama koji sadrži navedene podatke ili neki drugi službeni dokument, preveden na hrvatski jezik.
ovjerenu presliku prethodno stečenih diploma ako postoje, primjerice diplomu sveučilišnog prvostupnika, potvrdu o statusu azila ili supsidijarne zaštite, životopis na hrvatskom ili engleskom jeziku, rješenje nadležnog tijela ili presliku vjenčanog lista ako si promijenio ime ili prezime. Dokumenti moraju biti prevedeni od strane stalnog sudskog tumača za jezik na kojem su dokumenti izdani. Primjerice, ako su tvoji dokumenti na arapskom jeziku, onda moraju biti prevedeni od strane stalnog sudskog tumača za arapski jezik. Za ovaj postupak oslobođen si plaćanja pristojbe za priznavanje visokoškolskih kvalifikacija. Uz originale i prijevode dokumenata moraš priložiti jedan primjerak neovjerenih preslika svih priloženih dokumenata kao i obrazac zahtjeva. Prikupljenu dokumentaciju moraš poslati poštom na adresu Agencije za znanost i visoko obrazovanje.